Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Muzej Brodskog Posavlja otvorio izložbu u povodu 80 godina osnutka ustanove. Muzej je tim povodom predstavio dio najznačajnijih i najzanimljivijih predmeta baštine Brodskog Posavlja. Muzejski fundus danas broji gotovo 70.000 jedinica građe. U proteklih 8 desetljeća rada brodski su muzealci priredili 483 tematske izložbe te 205 kataloga, sudjelovali u više desetina stručnih radova te stručno-znanstvenim časopisima. U povodu obljetnice predstavili su dio arheološke, numizmatičke, povijesne, prirodoslovne, etnografske zbirke te rad preparatorske radionice. Nastojali smo nekako kroz izložbu dopuniti ili nekako popuniti onu prazninu koja nedostaje svih ovih 20 godina zbog nedostatka muzejskog postava. Htjeli smo i pružiti priliku svima onima koji se sjećaju muzejskog postava, jer su bili obavezni dolaziti kroz školske aktivnosti, a i naravno školarcima koji evo imat će priliku do kraja siječnja, prema potrebi duže, nadamo se u organizaciji svojih škola posjetiti muzej i vidjeti dijelić nekadašnjih stalnog postava. A gradska knjižnica je ove godine za svoje korisnike priredila pravu blagdansku poslasticu. Naime, krajem svake kalendarske godine knjižnica organizira božićni koncert za svoje članove, donatore i suradnike. Na radost svih okupljenih ovogodišnji koncert upriličio je vokalni sastav već prepoznatljivog imena na glazbenoj sceni Ad Astra. A po prvi puta otvorena je izložba umjetnika amatera Gorana Stajića pod nazivom Reljefi. To je vrijeme za druženje, vrijeme za darivanje. Ono što gradska knjižnica može skromno napraviti jeste da svojim korisnicima na kraju godine doista da ih okupi, da im na jednom mjestu, da ih nagradi nekim koncertom, da im kaže hvala na tome što su korisnici naših usluga, da im se neformalno podružimo, da to ne bude klasična posudba knjiga. Ove godine uz koncert ženskog vokalnog sastava Ad Astra imamo i izložbu Reljefi od Gorana Stajića. Ukrajinsko kulturno-prosvjetno društvo Taras Ševčenko iz Kanjiže organizator je dvodnevnog programa. Danas i sutra od 17 sati u mjesnom društvenom domu organiziraju 9. manifestaciju Taras Ševčenko. Večeras je predviđena izložba radova, sutra od 19 sati kulturno-umjetnički program u kojem će nastupiti 9 društava koji se bave njegovanjem ukrajinske kulture i baštine. Sportska udruga studenata Veleučilišta u Slavonskom Brodu, koja je član Hrvatskog akademskog sportskog saveza, na kuglani Doma željezničar održala je tradicionalno četvrto natjecanje. S ovom sportskom manifestacijom studenti završavaju kalendarsku godinu te se svi okupe na jednom mjestu. Tako su se na kuglani natjecale međusobno ekipe iz svih smjerova i svih godina Veleučilišta u Slavonskom Brodu. U jednoj ekipi bio je predsjednik Sportske udruge studenata Veleučilišta Hrvoje Sivrić, dok je drugi sastav djelatnika predvodio dekan Josip Jukić. Pa Veleučilište ovog trenutka nema svog prostora, prema tome koriste prostore drugih ustanova u gradu Slavonskom Brodu, a ovo je jedna prilika da svi u jednom trenutku budu zajedno, da se malo druže, da se osjeti jedan sportski duh i naravno približavanje studenata jedni među drugima, a i profesora i studenta, odnosno nastavnika i studenta. U nastavku dana očekuje se djelomice ili pretežno sunčano vrijeme. Vjetar većinom slab. Biće osjetno toplije od prosjeka. Najviša temperatura između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.